Oni su jako vidljivi jer je to postignuće onoga što vlada radi. Ovo su neke sitne stvari koje neće ni na koji način, ni na koji način neće ugroziti temeljna postignuća vlade, našeg rada, naših postignuća i dobrobiti za hrvatske građane, za hrvatske gospodarstvo. Dobro, zašto opravdavate takvu potencijalnu situaciju? Znači, USKOK je već ušao u HEP, vidjeli smo. Zašto to onda opravdavate? Zašto to ja ne znam kako možete vi meni staviti u usta ono što ja ne izgovaram. Nemojte to raditi, to vam je neprofesionalno. Jel vi još čekate da skupite sve informacije oko te priče, oko plina? Jel tu Barbarić ili Filipović od plina? Ne sekirajte svi za tajnu našu. Opet ćemo vas sutra na istom ovom mjestu pitati ista ova pitanja. Pitajte, pa meni je to dobro, ja ću onda ponovno sat vremena govoriti o postignuću, meni je to interes. Zašto ne odgovarate na novinarska pitanja? Odgovaram stalno, nikola nije ovoliko pred mikrofon. Ne, pitamo jedno, velite odgovarati. Za priču o plinu, obećali ste nekakve odgovore o toj aferi, ti odgovori još uvijek nisu stigli, pa ne možemo očekivati. Gdje se skupljaju te informacije? Kad mi odlučimo. Dobro, jel vas ljuti cijela ta situacija? A ne, više me ljute ove lažne optužbe, difamacije, ljudi koji nisu dorasli hrvatskoj politici, koji govore neistine, pa se te neistine, laži, neprispodobive izjave prenose kao da su istinite, pa onda ljudi to čitaju. To me puno više ljuti. Dakle, ako vas to vas neko, puno više ljuti od potencijalne puno korupcije? Puno me više ljuti ako me neko bezobrazno i lažno optužuje za korupciju, nego sitne stvari poput tome ko je potpisao koju akt, tome da se dodijeli stan. Što se tiče ovih glavnih stvari, ovo me puno više ljuti, ne da me čini nervoznim, ali vidi se strategija. Dakle, imate dvije strategije oporbe. Sve ćemo to sada, da oni znaju što mi mislimo, kako ih vidimo. Imate dvije strategije. Jedna je strategija koja će dolaziti s desnog spektra, HDZ koalira sa SDSS-om, to je sa Srbima, sa srpskom manjinom u Hrvatskoj. To će biti glavna strategija, jer to je kao nešto loše. Druga strategija će biti svi su lupeži i svi su korumpirani. Sad ćemo mi ovako iz mog kuta ovako to razgrnuti. Da, koaliramo sa manjinama i koalirat ćemo sa manjinama jer su pouzdani partneri, jer je naš stav da želimo Hrvatsku koje se manjine dobro osjećaju, jer smo u 2023. jer smo riješili sve svoje nacionalne zadaće, jer se suradnja u proteklih 7 godina pokazala učinkovitom i pouzdanom. I da nije bilo te političke stabilnosti, koja je glavna mantra ne stabilnosti u smislu da je stagnacija, nego stabilnosti kao preduvjeta razvoja. Ne koristim uopće takve formulacije koje vi prepisujete od ovih lažljivaca i difamatora, ljudi koji nemaju nikakva postignuća, koji se valjda bore za tu malu sinekuru u Saboru. Na toj temi, rekao sam vam, donosit ćemo odluku kad mi hoćemo, u trenutku kad mi procijenimo, a neka to neki drugi hoće. Ali USKOK je pokrenuo izvjede i vidi se da idu više trakova. Ja u USKOK-u na aktivnostima ne znam ništa. Dobro, a sama činjenica da je državni inspektorat naložio rušenje kuće koje je on bespravno očigledno sagradio, da se on obušio na sve to, dakle čovjek koji vodi državnu tvrtku obušuje se u zakone te države. I to će se uzeti sve u opciju. Dobro, ali on je stalno na naslovnicama, je li to ipak teret nekakav ili stvara barem nekakvu malu nervozu u vrhu vašeg vlasti, kod vas osobno? Ne stvara nikakvu nervozu. Ono što je za mene bitno i ako ste pratili dinamiku našeg rada nakon Velike Gospe od prilike, nadamo vidjeli ste da smo imali tri referentne sjednice vlade u oči početka Sabora. Dakle, mi radimo svoj posao, posao broj jedan je bio uputiti u Hrvatski sabor zakon o izbornim jedinicama u drugo čitanje. Nesporno je dokazano. Ministar Fuchs je jučer to komentirao, mislim da je to neprihvatljivo, a grad Zagreb neka preuzme odgovornost, kao što treba preuzeti odgovornost i oko uživanja stope poreza na dohodak, ne da se izvlače da neće moći financirati nešto. U gradu Zagrebu su praktički sve škole koje su obnovljene, obnovljene sredstvima koje je nabavila vlada, sjetite se u vrijeme nakon potresa, možemo se tad vezivao i spavao noću pred Saborom, kritizirajući nas da zašto ne organiziramo donatorsku konferenciju, nego idemo tražiti sredstva iz Fonda solidarnosti Europske unije. Dužnosnik koji ima pravo na stav. Nigdje, kako sam ja shvatio u tim dokumentima, pa i tim presudama Upravnog suda, Europskog upravnog suda, se ne spori to da on ima pravo na stav. Prema tome, ako treba, neka se napiše novo rješenje i stvari riješi. Čovjek vjerojatno ima neke ambicije, ali ne vidim da ima neku veliku potporu.
Veliku? Nema neku veliku potporu. Aha. Ja sam samo vidio da nešto tamo u SDP-u. Mislite da će ga iznutra podkopavati? Pa ne znam što će ga podkopavati, ali SDP na nikad nižim granama, nikad nižim razinama, nerijetko slijedi ove antisistemske stranke, ne u smislu da želim reći da su oni stranka koja je potpuno anti-establishment ili antisistemska, a na sistemsku mislim pozitivno, to znači ima kapacitet upravljanja, jer ova sitnež nema kapacitet upravljanja, to je vrlo važno. Francuzi imaju jedan dobru podjelu. Oni imaju stranke, le parti i parti du gouvernement, one koji su u stanju vladati. U Hrvatskoj imamo proliferaciju stranaka koje nisu u stanju vladati, što ne hoću. I on vama ne radi štetu? Rekao sam, ne donosimo odluke kad neko drugi hoće, nego kad mi hoće. Ali to je jedini razlog zašto je on još uvijek na čelu HEP-a. To što se očekuje njegova ostavka, pa vi je to sad neće. Absolvirali smo tu temu za danas. Dobro, stječe se dojam da vi konstantno tolerirate kršenje zakona. I kod ministra Banožića jučer to spuštate na neku razinu, pa ok, samo je potpisao, iako je u visoki upravi. Ne, Banožića smo sveli točno ono što je. Pa stječe se dojam da konstantno tolerirate kršenje zakona. Mora negdje živjeti. Mora negdje živjeti. I onda si je potpisao da živi u Zagrebu. Dobro, ne znam je li to bilo na iskustvo, jer je tada on došao iz Vinkovaca u Zagreb. Zašto on to baš sam sebi potpisao, da je mene pitao, ja bih rekao bolje da neko drugi potpiše. Ali raditi toliku famu od toga da ljudi koji su dužnosnici dolaze iz nekog drugog grada Hrvatske, nisu iz Zagreba, gdje moraju naći stan. Ne radi da se postoji, famu od samo sekunde, da postoji mehanizam da im se dodjeljuju stanovi. Pa takvih imate koliko čak i ova sitneš politička isto vam živi u državnom stanu. Ali ne isto radi se nikako famu od ničega, nego imate ljude na ključnim pozicijama koji krše zakone i vi to tolerirate. Ne, ovo što se tiče stana, mislim da je to toliko minorna stvar. Ja dajem točno onoliko pozornosti koliko zaslužuje. I za plin ste rekli da je minorna stvar, plin za cent. Pa što se tiče plina, pa dakle, ako pogledate energetsku krizu, zadnjih godinu i pol dana, draga gospođo, pa vi ste plaćali, samo sekundu, vi ste plaćali manju cijenu plina zahvaljujući odlukama vlade. Plaćali ste manje cijenu struje zahvaljujući odlukama vlade. Plaćali ste manju cijenu benzina, dizela, plavog dizela zahvaljujući odlukama vlade. Toplinsku energiju, oni gradovi koji imaju veliko vodice na njih, manju više struko nego što bi plaćali po tržištu da odluke vlade. Vidim da čak ima nekih komentatora koji svjesni da je to ogromno postignuće naše vlade u kriznom upravljanju, čak to žele kompletno poništiti sa nekakvim, pa ja ne znam kako bi ih nazvao, nevjerojatnim i neprispodobivim komentarima, eto da je onda država nakon toga dokapitalizirala HEP. A ne pitaju se ko je odgovoran za to da je država jaka i snažna, da je u Europskoj uniji i u Schengenu i europodručju, da ima investicijski kredit i rejting. Mi se čini da raste enormna nervoza, politička nervoza na strani oporbe, to prije svega kod ljudi koji koriste ovaj stil optužbi bez ikakvih argumenata, potpunosti neistine, na temelju koji imaju samo za cilj diplomaciju i onda valjda protezanje te teme u medijskom prostoru. Dakle, to su čiste laži i insinuacije koje mene ne čude. Vodite računa da ovi izbori parlamentarni koji će se odigrati u sljedećih 12 godina, ovo poručujem svima, a ne samo ovim beznadnim, propalim političarima iz Mosta, su izbori u kojima nije uopće upitno da li će HDZ pobijediti ili ne. HDZ će pobijediti. I to govorim uvjeren u postignuća, ono što ćemo učiniti za Hrvatsku u buduće, ali isto tako i zbog karaktera i vlade i stranke u odnosu na konkurenciju. Vodite računa da je većina oporbenih lidera u dobi otprilike 10 godina su mlađi od njih. Oni kad treći put ostanu u opoziciji i provedu 12 godina u oporbi, a danas su u ranim 40-im, oni mladi moraju ići u političku penziju. Ja ih razumijem, znam da im je teško, zato će ova nervoza i bacanje blata, laži, difamacija biti glavni okvir s kojima ćemo se susretati, koji, nažalost, će se prenositi u medijima, ali neće moći zakriliti naše postignuća, uspjeh i ono što mi radimo za Hrvatsku. I to je ta ogromna, velika strukturna razlika. To sam danas naglasio ovdje u govoru, opraštajući se od Ivana Šukera. On je bio čovjek koji imao institucionalnu memoriju hrvatske politike. Znao je ko je što zastupao u kojem trenutku.